Evo, imali smo još jednu cijelonoćnu raspravu u kojoj je opozicija, minus Domovinski pokret, jer oni su odlučili ne sudjelovati u raspravi, vjerojatno kako ne bi morali iznijeti svoj stav, obrazložila zbog čega su Hrvatskoj potrebni izbori odmah. A ono što je HDZ cijelu večer radio je pokušavao skrenuti temu na sve, osim na ono što je u ovom trenutku bitno. A to je da je Hrvatska postala društvo nejednakosti, s jedne strane, što je iznimno, iznimno loše, a s druge strane, da je prosvjed u subotu, kao i našu reakciju i skupljanje potpisa da raspravljamo o raspuštanju Sabora, izazvalo imenovanje Ivana Turudića na mjesto glavnog državnog odvjetnika. Dakle, HDZ je jučer napravio sve što može kako bi pokušao skrenuti pažnju s te dvije stvari. I naravno da im to nije uspjelo. Imenovanje Turudića na čelo Državnog odvjetništva Republike Hrvatske je sramotno, ugrožava borbu sa korupcijom i organiziranim kriminalom, dovodi Hrvatsku u sukob sa Uredom Europskog javnog tužitelja, što onda može imati posljedice kakve su recimo osjetile Poljska i Mađarska, kojima je zbog ugrožavanja vladavine prava i uskraćen pristup fondovima Europske unije, a što bi to značilo za razvoj Hrvatske uopće ne želim govoriti, tako da sve je jasno. HDZ je stranka koja živi korupciju, koja brani korupciju, koja honorira jedino i isključivo ako si na njihovoj liniji, a za sve ostale u Hrvatskoj boli ih briga. Kako će ljudi u ovoj zemlji živjeti, boli ih briga. To što 400.000 radnika u Hrvatskoj ima plaću manju od 800 eura, boli ih briga. To što mnogi umirovljenici sa mirovinama od 250 ili 300 eura mjesečno moraju raditi dodatan posao da bi preživjeli, boli ih briga. To je sukus Plenkovićeve Hrvatske i toj Hrvatskoj smo sinoć rekli dosta je. Kako će završiti glasanje? To je potpuno jasno. Vladajući su rekli odbit ćemo. Doduše ne baš svi vladajući, jer niti jedan koalicijski partner HDZ-a, osim onog cirkusanta Zekanovića, nije htio sudjelovati u sinoćnoj raspravi, ali znamo da su do sada uvijek bili na liniji. I da, još jedna stvar. Iz HDZ-a je jučer opet prokuljalo brojanje krvnih zrnaca. Napadi na nacionalne manjine, pogotovo srpske, u izjavama nekih od HDZ-ovih zastupnika su me podsjetili na mračne 90. I potpuno je jasno u kojem trenutku, u kojem smjeru HDZ Hrvatsku vodi u ovom trenutku. To je vraćanje na nacionalizam i vraćanje na korupciju. Ako su od korupcije se ikada i odmaknuli. Hvala vam, ako imate pitanja, tu sam. Na zdravlje. Molim. Samo naprijed. Pa, ima li kakvih novosti što se tiče vaših pregovora sa oko predizborne koalicije? Evo, nemojte se ljutiti, jučer baš nisam stigao voditi pregovore oko zajedničkog nastupa na izborima, znate svi gdje sam bio, ali naša poruka je tu jasna. Dakle, mi smo potpuno jasno rekli koji je naš stav. Pozvali smo na rušenje HDZ-a, pozvali smo na stvaranje bolje Hrvatske, želimo da nam se u tome pridruži što više političkih stranaka ljevice i centra, u kojem god obliku. Za sada od koga imate pozitivan nezapisni odgovor? Čuli smo da ima i problema u pojedinim sredinama, neki možda članovi vaše stranke ne žele koaliciju sa drugim strankama. Što se tiče SDP-a, stranačka tijela, prije svega predsjedništvo, onda glavni odbor, će o tome raspravljati kada dođe vrijeme. Mi nismo stranka u kojoj se odluke nužno moraju donijeti jednoglasno. Ali smo isto tako stranka koja je potpuno svjesna trenutka, važnosti ovoga trenutka i što moramo napraviti da Hrvatska postane bolja. Vaša vrata su širom otvorena sve stranke od centralna? Ne baš sve, ali dobro, da ne ulazimo. Ne baš sve. Im nećete sigurno. Socijaldemokrati. Da nije to na jedan način gubljenje jednog dijela? Čega? Ja ne znam gubljenje čega, ali dobro.